Bok Eva. Hej. Kako si danas? Odlično. Koja je tvoja trenutno najdraža pjesma? Shape of You, Ed Sheeran. A koji ples bi voljela naučiti? Dirty Dancing. Kako zamišljaš se medeni mjesec? Zapravo ga ne zamišljam. Je li okej dojiti u javnosti? Je, stvarno je. Kućni ljubimac, majmun ili svinjica? Svinjica. Je li okej imati tajnu pred najboljom frendicom? Je, ako je to može dobro za nju. Je li marihuana lijek? Je. Kako efikasno preživjeti ponedjeljak? Uz kavu, dobar plan i rano buđenje. Priznaj nam, koliko puta ujutro snuzdaš alarm? Previše, nažalost. Jesi li osoba koja razmišlja o svemu što bi moglo početi po zlu, ili si uzbuđena oko svega dobroga? Uzbuđena uvijek oko svega. Najbolji savjet? Čuvaj zdravlje. Da možeš biti, koja bi super junakinja bila? Wonder Woman. Koje je tvoje najdraže piće? Gin tonic. Gdje ideš kad želiš biti skroz sama? Volim se ili na kavu ili na vježbanje. Sanjaš li? Uvijek. Kava ili čaj? Kava bez kofeina. Jutro ili večer? Jutro. A ljeto ili zima? Ljeto. Kako bi se zvala knjiga o tebi? Nepredvidivo. Reci nam, zašto su 20. dobre? Zato jer si dovoljno luda, ali dovoljno odrasla. Prvi poljubac? Grozan. Vjeruješ u ljubav na prvi pogled? Naravno. Savršen izlazak? Prijatelji, cuga, hrana i ples. Online shopping, da ili ne? Mislim da ipak ne još. Imaš li neki skriveni talent? Mislim da ne. Država u kojoj bi najradije živjela? Možda bi to mogla biti... Karibi. Koji modni trend si isprobala i više nikada ne bi probala? Haljina poput Kim Kardashian. Suknja ili hlače? Hlače. Štikle ili tenisica? Štikle. Koja je tvoja omiljena vježba? Znaš koja? Yoga. Pjesma koja te zauvijek osvojila? Hungry Eyes. Osoba koja te najviše inspirira je? Mama. Što bi se tetovirala? Ko kaže da ja nemam tetovažu? Najdraži dizajner? Karl Lagerfeld i Aldok. Kako izgleda savršena haljina za tebe? Midi, dužine i damska. Koji je najbolji beauty izum? Krema za lice i maska. A koja je tvoja formula za borbu protiv bora? Trenutno savršeni više slow age. Što radiš u slobodno vrijeme? Pokušavam biti u zenu. Koji je zadnji film na koji si plakala? Znaš koji? Pepeljuga. Omiljeni deset? Čokolada tamna i sladoled. Kazalište ili kino? Kino. Kako to izgleda kada pjevaš? Lala, ne znam. Pa dobro izgleda. Hvala. Šta radiš svakog jutra? Doručkujem. Koje je zadnje putovanje na kojem si bila? Pariz. I reci nam, koja je tvoja trenutna obsesija? Mi 7, jer ja to tako. Bok! Bok!